Nazad na posao, što već? Baš kad je krenulo biti zabavno. Večer i dobrodošli u rujni prime time. I kako je dobro biti nazad. Ne mislim na poslu. Domog je odlično odradio posao. Kao Cezar, princeza Sisi, kralj Aleksandar, Stjepan Radić, Mahatma Gandhi, Martin Luther King, braća Kennedy i braća Grahko. Nije to lagano. Kad te pogode emisije baš na dan domovinske istinofobije. Iako mi je drago da sam nazad na poslu. Mogu vas sve opet vidjeti? Nemoj raditi u facu. I ne mislim nazad na Zagreb jer Bog je zaboravio na taj grad, zato ga je stavio kao zadnji glavni grad na svijetu, alfabetski. Mislim, meni je drag Zagreb. Mislim si super, kak Taubeka 2. Oni si kanđama daju bumpove. Ali od kad je 200.000 ljudi nestalo u velikom građanskom radu u Novom Zagrebu, i to mjesto zovu Đavolji rotor. Stotine ljudi i tisuće kuna dnevno nepovratno nestaje u gužvi građevinskog labuđeg pjeva trećeg čina tragedije našeg protagonista. No nama ne vladao telo, već ljago. I kad kažem da je dobro biti nazad, želim reći kako mi je dobro biti nazad u ovom našem zajedničkom timeline-u. Najgori je, no to je naša snaga. Ne možemo promašiti više, stvari ne valjaju. Evo, barem znamo. Agrokor pitanje ponovo se otvara, Bandić ponovo ide pred sud, SDP je uvršten na popis ugroženih vrsta, u crkvi bjesni borbe oko pedofilije, Europa se prestrojava, ima i pozitivnih vijesti, ali to je samo ubačeno da ne bi sad pomislili da je oko nas neka sad digitalna projekcija stavljena na extra hard. I ako mislite da se olako razbacujem različitim vremenskim stvarnostima, to nije pitanje kvantne fizike, već čiste demokratske birokracije. Više od 80% Evropljana koji su sudjelovali u internetskoj anketi želi ukinuti pomicanje satova na proljeće i na jesen. Anketa koju je financirala Europska komisija trajala je od lipnja do sredine kolovoza. Na nju je odgovorilo rekordnih 4,5 milijuna ljudi. Od onih koji su priželjkivali ukidanje pomicanja sata, većina želi prebaciti na takozvano ljetno vrijeme, odnosno 2 sata unaprijed u odnosu na vrijeme po Greenwichu. Gospodari vremena! Internetska anketa, 4 milijuna čarobnjaka sa specijalizacijom u timestop, masa mane, nije pala s neba, sve plaćeno EU fondovima. I neobvezujući plebiscit koji će možda zauvijek promijeniti vrijeme. To će odvojiti neke timeline-ove, a neke će spojiti, bit će to jedan posve novi multiverse. Što je dobro, jer svaki alternativni svijet nam je potreban, jer mi smo u rupi. Doslovno smo u rupi. Ne možda u rupi, koliko u bezdanu. I ne, nisam negativan, ja sam optimist. Toliki optimist da je meni čaša uvijek besplatna. Nego mi svi na Zemlji, u Sunčevu sustavu, cijela galaksija i naših prijateljskih 100.000 galaksija smo skupa u najvećem bezdanu u svemiru koji se zove KBC Void. Tako da nemojte misliti da ste prekritični. Mi stvarno jesmo jedna kozmička vukojebina. No, ne treba gledati majci prirodi u poklonjene zube, jer zubi su valjda metafora za super vulkan ili gama radijaciju. Nego treba biti sretan što smo tu skupa na ovom timeline-u. Gdje možemo zajedno biti sretni kad nekim ljudima dobro ide. Solin je grad, prijatelj djece. Sve nam je blizu, mi smo to blizu i praktički mogu već dite poslati samo i u parkić i u školu i ne znam, vrtić nam je ispod kuće. Sve nam je tu, tako da najbolje za ovako mlade obitelj. Lani u gradu bilo 280 rođenih beba, 76 više nego što je stanovnika umrlo. Tako je, Solin ima pozitivnu demografsku sliku. Svaka čast Solinu, evo baloni, cijeli bend i smijeh 1000 djece. Odlična priča iz drevne salone grada koji je više puta razaran i ponovno izgrađen nego što bi Bernardić i Jandroković skupa osvojili preferencijalni glasova. Čak da se namažu nutelom i zalijepe novce po sebi. Vidite kako sam ubacio s jedne i druge strane primjer. So fair, so balanced. Solinu je demografsko čudo uspjelo zbog blažih cijena nekretnina, ulaganje u porodiljske naknade i infrastrukturu za djecu. I zato jer im je Dolly Parton napravila novu himnu za grad. Solin je, kao što kažu, na uvodu priloga. Solin je grad, prijatelj djece. Grad, prijatelj djece.
Vidjeli ste tu tablu po državi. Solin je grad prijatelj djece. Za razliku od gradova kao što je recimo Umag. Grad neprijatelj djece. Šiljci u podnožju tobogana, prepuni grmova sa otrovnim bobicama, klaunovi premješteni iz drugih župa, puno povrća. Kad se želite odmoriti od djece, dođite u Umag. Grad neprijatelj djece. To je kreativan turistički marketing. Nije čudo da obare u rekorde. Ali ovo sa Solinom i povećanjem populacije daje nadu. Iako u ovom našem vremenskom pravcu, nekad imam očaj kao da je negativac pobjedio. Prošle godine je rođeno 36,5 tisuća djece, a umrlo nešto više od 53 tisuće stanovnika. Iz Hrvatske je iselio i rekordan broj stanovnika više od 47 tisuća. U odnosu na lani, Hrvatska je tako siromašnija za više od 64 tisuće stanovnika. 64 tisuće stanovnika nestalo. To je kao cijela Lika. Plus Brač. Svake godine. Zamislite. Vozite se kroz Perušić ili Gornji Kosinj i nema nikog na cesti. Nezamislivo. Samo medvjedi sjede na klupama. Piju Velebitsku vodu. Pitaju se gdje su svi nestali. Ili dođete na Brač. Nema nikog. Bijeli kamen šuti kao Ozimandis. Samo Zrikavci i neka šoltaranska osvajačka ekspedicija. Nestao cijeli Brač. Nestala Lika. Dok se samo jednom zemlja okrenula oko sunca. Ili dok je jednom sunce zaokružilo na svodu planetarne ploče. Tako da imamo jako puno posla ako ne planiramo nestati. I nemojte se bedirati ako se to i dogodi. Ne bi bilo prvi puta da je narod nestao. Niti da su se kulture i civilizacije uzdizale i potapale se. Zapravo toga je bilo više nego što toga nije bilo. No evo, Ostrogoti su službeno duže vladali cijelom Hrvatskom nego Hrvati. Ali ako ste kao ja i vidite problem u tome da nestajemo, jer smatrate kako smo najbolja nacija na planetu, od Tarara Braće sa Novog Zelanda do naše noćne straže u Punta Arenasu, onda baš kao i ja morate pratiti što se događa, da bi se mogli razumjeti i djelovati. Zato sam ja ovo ljeto odlučio potražiti mitološko oružje, kojim bi mogli poraziti korupciju koja nas razara. Evo. Njegovi dijelovi razasuti su po cijeloj zemlji. Tako da sam se morao penjati po slapovima Brača, ići kroz prašume Neretve, preko pećinskih kraljevstva Like i do letećih gradova Istre. I bilo je to i putovanje kroz vrijeme i prostor. I postali smo slabi, krotki i uplašeni. U jednom trenutku su Hrvati vladali kalifatom. A sad se boje da će kalifat vladati Hrvatskom. Evo, drevno je ovo naše mjesto i ništa nije novo u njemu. Tako da razumijem da od repeticije boli glava i dosadno je. Ali dobro došli nazad u jesen. Opet će pred povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa ministar financija Zdravko Marić ovaj puta morat će objasniti između ostalog zašto je u svojem prvom pojavljivanju pred povjerenstvom uvjeravao da je bio na samo dva sastanka o Agrokoru u vladi. Odnosno zašto je zatajio da je bio na njih ukupno 7. Ministar kažu je lagao povjerenstvu i sada ide ponovo odgovarati tom povjerenstvu. Hoće mu staviti neku aparaturu ovaj put. Spojiti ga na struju. Ne u glavoševskom smislu, nego na detektor. Mislim, ako su nacionalni interesi u pitanju, možda malo i kiseline iz akumulatora popiti, ako sud kaže da je to prihvatljivo. Dakle, ministar Marić kaže da je bio na dva sastanka, ali povjerenstvo je dobilo podatke da to nije tako. Otkud im takve ideje? To su sigurno mediji izmislili. Fake news. Još jedna nelogičnost u slučaju Agrokor. Nakon objave iskaza Martine Dalić USKOK-u postaje očito da je ministar Marić prijavio tek 2 od 7 sastanaka te dao krivi podatak povjerenstvu za sukob interesa. Čitam i vidim jako puno konstrukcija o tome da sam govorio neke laži ili neistine. To, mislim, to je lako provjerljivo u konačnici. Pogledajte dobro što me se pitalo i što sam odgovarao. I vidjet ćete i sami da tu nema nikakvih neistina, da pače. Koliko je na kraju bilo sastanaka vezanih na temu Agrokora? Ja nisam prebrojao. Ali Martina je prebrojala i rekla USKOK-u. Jel ministar ima problema sa brojanjem do 2? Ako on kaže da je bio na samo 2 sastanka, a onda to ne moraš brojati. Dva puta negdje biti je kao da si jednom bio, samo kao da se presvukao. Ali 7 puta je već ozbiljna veza. Moraš znati ko su joj roditelji Mariću, nije ovo gonjanje. Ne samo da ispada da je ministar lagao saborskom povjerenstvu, nego su sada onda
Svi lagali za njega. No, nakon što se u sve umiješao ministar unutarnjih poslova Davor Božinović i protiv njega je Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa otvorilo postupak. Jer je iz iskaza koje je objavila N1 televizija vidljivo da postoji mogućnost da je Božinović u službenom dokumentu krivo naveo broj sastanaka na kojima je bio prisutan Marić. Odlično. Prvo ministar laže povjerenstvu, onda drugi ministar unutarnjih poslova to širi po službenoj dokumentaciji, predsjednik sabora tu laž potvrđuje u ime vlade, a onda ministrica koju se otjerala otkriva da je bilo drugačije. I sad ponovo povjerenstvo otvara istragu. Kako i ne bi, 7 sastanaka, skupljanje i koordiniranje stručnjaka ne zvuči više kao izuzimanje. Što misli premijer? Iz toga želim da nadležne institucije rasvijetle baš sve. Baš sve da rasvjetle, baš sve, sve! I ako je to snimka iz svibnja, možete vidjeti kako se slijevaju potoci znoja. No sad je malo zahladilo. Cijela ta tema u trenutku kada kreće kriza zahtijevala jako puno sastanaka, jako puno konzultacija. Što se mene tiče, da li je u nekom dokumentu piše 1, 2 ili 3 sastanka je krajnje nebitno. Ono što je bitno da su se održavali sastanci sa ciljem prije svega temeljitoga stjecanja uvida u dimenzije problema i traženje, možemo slobodno reći, savjeta od stručnjaka kako taj problem riješiti. Dakle, nebitno je koliko je sastanaka bilo i posve normalno da ministri ne govore istinu. Da ministar policije piše lažne dokumente, da se radi o velikoj katastrofi koja je u zadnji čas izbjegnuta, ali heroji su željeli ostati anonimni, izuzeti, a sastanci prikriveni. Zar nije to problem samo po sebi? Na stranu što će povjerenstvo dokazati, ako išta im može dokazati, jer USKOK je onako odbacio prijavu za jedinu osobu koja je morala podnijeti ostavku, kako onda možemo očekivati da će se sa ovom vladom, gdje ministar policije sudjeluje u prikrivanju, ministar pravosuđa ništa ne čuje, da će Marić biti gonjen, ali postoji pitanje političke odgovornosti. Premijer ne može prestati muljati i izvlačiti se. Prvo nije ništa znao, pa je onda ipak nešto znao. Pa se onda doznalo kako je sve znao, a sad doznajemo da je i sam aktivno sudjelovao u paralelnom planiranju. Dalić kaže da je premijer zvao svoje prijatelje na sastanke. Jeste li vi zvali gospodina Klobučara, jeste li zvali neke druge ljude i zašto? Reću vam zašto, zato što su, dakle, prije svega tu nema nikakve mistifikacije. Imamo ne skupinu kako je vi zovete, nego jednu grupu ljudi koja je imala posebna znanja, koja u tom trenutku, možemo reći slobodno, u okviru državne uprave drugi nisu imali. Oni su htjeli da im pomogne neko iz pravnog aspekta, da vidimo kako ta cijela priča izgleda. Iz toga se našao tu i odvjetnik o kojem govorite, kojeg sam ja osobno pozvao jer ga poznam. Tko ne voli raditi sa svojim prijateljima? Malo spušavate ekonomiju, malo se krvate, pa onda izrađujete posebne zakone, pa onda zajedno gradite kućicu na drvetu. S druge strane, to su ljudi kojima možeš vjerovati. Samo to nas sve ne bi trebalo biti briga. Nas bi trebalo biti briga zašto imamo tako bahatog premijera koji misli da je prihvatljivo lagati institucijama Republike. A kad se počne spominjati sukob interesa, onda postane neugodan. Čini mi se na vašoj televiziji koja i recimo to tako kao što je Merkel motor Europe, tako ste vi motor generiranja ove teme ponovno u medijima, ali to je naravno vaše pravo. Ne znam komu je to rekao, gdje je to čuo, ja sam tog čovjeka vidio jednom ili dva put. Naravno, mediji generiraju priče. Mediji su krivi. Nije problem što se ne poklapaju izjave ministara, nego što mediji potenciraju tu temu. Temu da ministri ne govore istinu. Nije problem govno, nego vjetar koji nosi smrad je otprilike premijerova logika. I onda su mediji krivi, jer bez njih mislili bi da hodamo po blatu. I onda nas jako naljuti kad neko kaže, mislim da si stao u drek, jer premijer kaže da je to zemlja. Pa se počne ljutiti na medije, na novinare, u odjednom su oni pokvarena elita. Krvnici naše budućnosti, omraženi, može ih se vrijeđati i prijetiti smrću. To se počelo događati i s nama satiričarima. I na stranu oni koji prijete. Zanimljivo je koliko se apologeta nasilja i stručnjaka za slobodu kritike javilo. Tako da ide sada jedan segment koji je samo za njih napredne, koji znaju kako treba izgledati prava satira.
Jedna genijalna nagradna igra za sve vas koji mislite da satira treba biti objektivna. Bit će vam ovo super. I nemojte slušati ljude koji vam kažu da ste nepismeni, da ste neobrazovani, da ste priglupi, da ništa ne znate. Vi ste u pravu. Vi ste posve u pravu. Pa niste vi ko ovi luđaci što prate ove tesarske kultove koji su samo 2000 godina stari. Pa vi znate kako su stvari stare i da su uvijek bile objektivne, zar ne? Tako da nemojte slušati, evo jedna genijalna nagradna igra samo za vas. Pošaljite nam prvo, dakle, vaših pet najdržih komo i domeno i ja, molim vas. Dakle, komo i domeno i ja. Kažu ljudi da ste vi nepismeni, ja kažem nema šanse, sve vi znate. Može onda jedna dobra parabaza. Jedna parabaza, možete ju snimit, možete ju napisat, možete ju sami, kako već, što god hoćete. Onda naravno motiv, šta da li biste oblak ili biste ptica, možda neko je vitez, tako da to isto nam odaberite. I naravno, dakle, 1200 znakova objašnjenje, dakle, zašto je Kleon u pravu? I zašto je sramotit svoju zemlju i biti neobjektivan najgora stvar koja se može desiti u satiri. I nagrada, osim naravno časti i ponosa, jer vi sve znate, je milijardu kuna. Doslovno, milijardu kuna za ovo. A mora biti objektivno, molim vas. Idemo sada na ludila koja su bila ovaj tjedan. Bandić je na sudu, znate da ne može biti civilizirano. Kad nije morao, uglavnom nije dolazio. No zagrebački gradonačelnik na sud je ovoga puta stigao po datum početka prvog suđenja. Raspoložen je, kaže, a na pitanja je novinarima ponudio, kako on kaže, savjet, i to u svom stilu. Pazite kako prelazite cestu, da ja pređem cestu, uslikali bi da. Nemojte prelaziti ako na pješački idete. To je moj savjet. Poštujte pravila. Poštujte pravila. Kaže osoba koja se sudi za kazneno djelo. I kako su to savjeti koji zvuči kao prijetnje? Pazite dok prelazite cestu i mene slikate. Kad nestane struje, pazite da vas mrak ne pojede. Koristite kod dome dok spavate sa ribama. Ok, Banić je krenuo sa dociranjem drugima dok mu se sudi. Zaboravio sam za što ono. Imam više procesa sad čovjek. Šta sad, koji je sad ovo specifično? Na klupu za svjedoke trebala bi sjesti i Željka Markić, jer Bandića i druge tereti se da su upravo njezinoj udruzi U ime obitelji pogodovali, i to 2014. kada su im dali štandove za prikupljanje potpisa za referendumsku inicijativu, te tiskali letke i plakate čime je udruzi priskrbljeno 300.000 kuna nepripadne koristi. Bandić tvrdi da nije kriv, a jednom je izjavio i da je na ovu optužnicu ponosan. Tako je, ponosan je, jer zakoni Republike Hrvatske su nemoralni i krivi i čovjek se mora sam izboriti za pravdu. Iako je Bandić ranije rekao poštujte pravila. No možda je mislio na vas goveda, a ne na njega. Ili su alkaloidi pojeli posljednje ganglije. Možete čuti kako mozak odumire svaki put kad Bandić projecira na druge svoje mane. Molim vas, ja bih molio samo malo. Ma molim vas, lijepo vas molim. Pa daj malo kulture, saobraćanja kulture, to je abeceda. Molim vas, pa pitanje je legitimno, ali stil nije dobar. Pa daj se malo pogledajte kako se ponašate. Pa dajte malo kulture. Dajte malo kulture, evo. Daj Miki neki dobar primjer kako se ponašaju kulturni ljudi u Zagrebu. Evo, baš me zanima, recimo, kako se kulturna osoba ponaša kad ih se pita zašto ilegalno dijele novac građana u zamjenu za političku podršku, pa kasnije odbacuju prožvakane suradnike. Zagrebački gradonačelnik Milan Bandić nije se ispričao ženama zbog seksističkog ispada kada je rekao da bi on bio najbolja žena jer svima daje. Jer u tome ne vidi ništa sporno, te je poručio da je njegov altruizam širok i velik. Bandić je u srijedu prilikom dijeljenja udžbenika po školama na pitanje da prokomentira optužbe inicijative Narod odlučuje da je minirao njihovu akciju prikupljanja potpisa za referendum izjavio: je li vi znate da Bandić svima da? Ja da sam žensko, bio bih najbolje žensko, a ja sam jedan mali muškarac, ali ja svima dam. Gradonačelnik Zagreba izjavio je kako su najbolje žene one koje svima daju
Čke. Nisu najbolje žene one koje su pametne, moralne, uspješne ili omiljene od prijatelja i obitelji. Nisu čak ni one koje se dobro seksaju, tj. One koje uživaju u njemu ili one koje imaju puno partnera, već one koje svima daju. Sebe, seksualno, svima. Aha, dajte malo kulture, je trebalo biti doslovno. Dajte malo kulture. Možemo ovo gledati sa dvije strane. Jedna je ta da je Bandić nepopravljivi primitivac, koji sociopatski imitira svoje okruženje kako bi nahranio svoje patološke potrebe. Bandić se voli okružiti ženama u kampanji, voli da su mu na listi i uvijek pokušava to promovirati kao njegovo progresivno razmišljanje. Ali ovakve izjave nam daju do znanja kroz kakvu prizmu on misli o njima. A ako daju, valjaju. A ako daju još svima, pff, nema boljeg. U njegovom okruženju ima sigurno jednako toliko Me Too priča kao u Hollywoodu. S druge strane, Bandić je možda donekle u pravu. On je kao žene koje daju svima. Narkomanske lutke na koncu u šaci organiziranog kriminala. Ej, ali sad barem znate za koga glasate. Vidite, ljudi koji gledaju ljudsku vrijednost kroz prizmu vlastite seksualne obsesije, više se ne mogu sakriti za riječi. Dobar primjer je kako se dio crkve bori protiv optužbi za pedofiliju u svojim redovima. Bivši vatikanski dužnosnik obrušio se na homoseksualnu mrežu u crkvi, a riječ homoseksualac u pismu se pojavljuje 18 puta, dok se riječ dijete pojavljuje samo 2. Ne drži baš vodu, a? Neko nije u sjemeništu logiku učio. Homoseksualci u crkvi koji siluju djecu, dok homoseksualci van crkve ne siluju djecu. Dakle, nije problem u homoseksualcima, nego u crkvi opet. Nisam mislio da ću se složiti sa hrvatskim kardinalom i nadbiskupom. Evo, da se vi slažete inače sa hrvatskim kardinalom i nadbiskupom. Prije nego što vam sad pustim snimku, pokušajte se sjetiti kad ste zadnji put čuli da hrvatski kardinal i nadbiskup da neku izjavu, a da vi kažete 100% se slažem. Pa evo, i vama prilika za to, za hrvatskog kardinala i nadbiskupa. If you reduce this to homosexuality, what you're saying in effect is that gay people are more prone to abuse children than straight people. The facts just don't bear that out. The research does not bear that out. So I have said that quite publicly. And I know there are people who take issue with that. The Holy Father and I are both on the same page on this. This is about clericalism, about a group of people in the church who think they're privileged and protected. And that has to go away. We have to remove that. Dobri stari kardinal Blaž Ćupić. Pa mi Hrvati, pa to, pa mi to stvarno čudo. Mislim, čim se maknemo iz Hrvatske. Recimo ono kao kad smo vladali kalifatom. Mi smo uvijek bili multikulturni narod. No ovdje kod nas, sve kao da se namjerno radi da ne funkcionira. Kad se radi najobičniji natječaj, recimo. Znači, samo molim vas, evo, znači, naravno da nije normalno. Danas nije normalno ono što je jučer bilo, samo razumljivo. Po prvi njegova djevojka, to je takav natječaj koji običajan nije u Europskoj komisiji. Pa iako je munjeviti natječaj u trajanju kraćem od minute, ministrica EU fondova jučer zdušno branila, nešto se preko noći promijenilo. Sigurno ne može server odlučivati o tome kome se dodjeljuje novac, a kome ne. No izgleda da je server odlučio kome će biti dodijeljeno više od 53 milijuna kuna i to u prvih 35 sekundi natječaja. Dakle, kome ide novac iz EU za poduzetnike se odlučivalo metodom najbržeg prsta u roku od pola minute. Sigurno je Josip Mravić dobio. Mjeseci ulaganja, tisuće kuna potrošene da bi spora veza odlučivala o milijunima kuna. Naravno, nitko nije zadovoljan. Što ćemo sad? Konstatacija, tko prvi njegova djevojka nije moja. Horvat prebacuje na žalac, a žalac vraća. Prvo, natječaj nije od našeg ministarstva, natječaj od ministarstva gospodarstva. Kako kaže prozvani ministar gospodarstva, pripremljeno je više od 53 milijuna kuna, a odaziv je 3 puta veći, što znači da je natječaj dobro pogođen. Dobro pogođen, ali loše proveden, pa slijedi poništavanje. Mi ćemo tokom današnjeg dana razmotriti situaciju, najvjerojatnije taj natječaj poništit, pripremiti malo više novaca i ponovno raspisati natječaj. Poništava se natječaj, ministar gospodarstva ne zna da njegovo vlastito ministarstvo ima fondove za provedbu takvog natječaja kroz ljudske ruke, a ne preko servera, niti da je njegovo ministarstvo već poništilo jedan takav natječaj, niti ministrica čiji je to resor nije imala za komentirat kad je vidjela kakav natječaj se predlaže, nego se nasmiješila i rekla, tko prvi, njegova djevojka. Još da ta djevojka daje svima, ali nije sve tako crno.
Digao se narod na noge! Na prilično odgovorno mjesto koji je trebao upravljati izmjenama, prijedlogom izmjena statuta, vjerujem da čujete. Članovi Ličko-senjskog HDZ-a dolaze i viču Franjo, Franjo. Uskoro čuti i Darka Milinovića. Zviće sokolovi, znate živo radi. Ok, očekivao sam radnike kako prosvjeduju, možda sindikate, nevladine udruge, poduzetnike, bolesne ljude, umirovljenike, studente, komuniste, fašiste, šta znam, strane plaćenike, oporbene stranke, sve bi očekivao, samo ne bi očekivao prosvjed HDZ-a ispred HDZ-a. O čemu se ovdje radi? Skandira se Franjo, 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 Franjo. Je li to vezano s pedofilijom u crkvi? Predvodi ga Milinović, gospički Duče. Pa recite Duče. Dobar dan, gospodine Milinoviću. Ovo je poruka Mariju Kustiću da ne omalažava gospičke HDZ-ovce. Nije ovo 2%, ovdje je 200 obitelji, svako po 5 članova. Ovo je 1000 ljudi ovdje danas u središnjici stranke. Prvo, omalažavat nije riječ. Drugo, reći da si doveo 200 obitelji pred HDZ. Ja stvarno ne znam, jel ti sebe ne čuješ, Milinoviću, ne znaš šta ta fraza znači, ili još bolje znaš, pa postavljaš pitanje, tko je birao tih 200 HDZ-ovih obitelji kad ti tu imaš 200 drugih HDZ-ovih obitelji? Šta je počeo pucat? Matrix. Evo, roboti se bude, kao u Westworldu. Iako, stvarno mi jedna stvar nije jasna. Hrvoje, po tvojoj procjeni koliko je ljudi stiglo iz Gospića, koliko autobusa, je li doista riječ o nekoliko stotina HDZ-ovaca iz Gospića? Pa mislim da se može reći da je to otprilike ta brojka. Bilo je zaista 5 autobusa, međutim u tom brzom njihovom prolasku ovdje bilo je teško procijeniti koliko su zaista ti autobusi puni iznutra, ali ako je sada suditi po ovom broju iza mojih leđa i ako je, kao što možete vidjeti, suditi prema broju ljudi koji evo već sad neko vrijeme ulazi u HDZ, mislim zaista da je u svakom slučaju riječ o trocifrenoj brojci. Cijele obitelji su tamo. Da bi se izborile da njihov HDZ-ov kandidat pobjedi na lokalnim izborima, ali na unutarstranačkim izborima. I razumijete, čekaj da ponovim, mi smo upravo imali prosvjed gdje su ljudi s autobusima došli do zgrade vladajuće stranke i uspjeli dobiti audijenciju kako bi se izborili za demokratske unutarstranačke izbore. To je suludo. To je totalno suludo. Evo, zamislite koliko bi se slavilo takvo ponašanje u nekoj razvijenijoj zemlji, gdje je politički aktivizam bio toliko jak da bi cijele obitelji marširale za demokratske vrijednosti. A kod nas, svima je to morbidno. Jer kad Milinović kaže 200 obitelji, svaka po 5 članova, on govori o svim ljudima koji očekuju zaposlenje. Direktnu korist od stranke. To jest direktnu korist od stanovnika Gospića i Like. I prvi put smo stvarno dobili jednu jasnu, direktnu, transparentnu situaciju kako funkcionira HDZ, a sigurno ne i samo oni. Dakle, cijele obitelji koje traže zaposlenje preko politike. Bezbrojno puno ljudi koji misle da imaju pravo preko iskaznice postati sabotaža. No, toliko je situacija teška, toliko je ljudi otišlo iz Like da se ne može nahraniti sve. I sad smo prvi put dobili marš koji je u javnosti pokazao na koji način se trguje našom budućnošću. Smiješno je to što su prosvjednici u pravu i džabe Plenkoviću sad izbaciti Milinovića. Kad smo sve jasno doznali, čuli i snimili, i možda se i ponovi nešto slično. Dakle, vrijeme radničkih i studentskih prosvjeda odumire. Dolazi novo vrijeme. Vrijeme prosvjeda stranačkih uhljeba. No, možda si mislite, eto, ponovo mediji potenciraju i izmišljaju, skreću temu sa bitnih stvari. Okej, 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 evo, evo, evo!
Josip Perković i Zdravko Musać u Njemačkoj su na sudu potpisali pristanak za izvršavanje svoje pravomoćno doživotne kazne za ubojstvo emigranta Stjepana Đurekovića. Kada ih je Hrvatska izručila Njemačkoj, to je bio uvjet, no oni još nisu ovdje. Tako je. Predugo ste skretali temu za suđenja. E pa suđenje je gotovo. Osuđeni su na doživotnu kaznu. Biće prebačeni kod nas i služit će samo 14 godina. Kako je to moguće, pitate? Čudni su putevi udbe. Evo ga, gotovo je. Gotovo je, ljudi, suđenje je gotovo. Ništa više nije skretanje. Stvari više nisu spin. Sada je sve stvarno. Ustanak ljudi hljebova, bahati premijeri, primitivni načelnici, lažljivi ministri, koruptivni natječaj. Ovo je jedini timeline koji imamo. I ne mogu nam pomoći ni hrvatski branitelji koji putuju kroz vrijeme. Lako noć.